Monsignor Giorgio Lingua, novi apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, stigao je u Zagreb. U zračnoj luci Franjo Tuđman dočekali su ga kardinal Josip Bozanić, predsjednik Hrvatske biskupske konferencije monsignor Želimir Puljić, biskup Petar Palić te monsignor Januš Blahovijak, tajnik apostolske nuncijature. Nunci se nakon slijetanja obratio novinarima. Došao sam ovdje kako bih upoznao Hrvatsku. Jasno da je čovjek dosta pročitao o povijesti i o svetosti hrvatskog naroda, tako vjernog crkvi i tako bogate prošlosti. Većinu stvari trebam tek upoznati, dakle ovdje sam da bi prije svega naučio. Ovdje sam kao papin predstavnik. Biće mi zadovoljstvo ojačati veze s hrvatskim narodom, koji je jedan od najbližih rimskoj crkvi. Mislim da ću započeti polagano otkrivati bogatstvo i ljepote ove zemlje kojima sam se mogao diviti već silazeći iz zrakoplova. Monsignor Lingua rekao je kako se u svom dosadašnjem radu već susretao s Hrvatima. Imao sam tajnika Hrvata na Kubi, monsignora Večeslava Tumira, s kojim sam imao odličnu suradnju i koji me nastavlja skoro svakodnevno informirati o događajima u Japanu. Bilo je jako lijepo surađivati s njime. Na Kubi sam također imao blisku suradnju sa družbom koja je potekla iz Hrvatske, sa kćerima milosrđa Svete Marije propetog Isusa Petković. Iako su sve tri sestre koje djeluju na Kubi Paragvajke, jedna od njih djelovala je ovdje u Hrvatskoj 6 godina. Na Kubi sam upoznao i jedan novi hrvatski pokret. Ne mogu se sjetiti njegovog imena, ali rade mnogo sa mladima animirajući ih. Upoznao sam te mlade pune poleta. Oni rade vrlo dobro s mladima u župama. Za kraj nunci je najavio što ga prvo očekuje na novoj poziciji. Sutra ću dobiti upute od mog suradnika. Zatim ću 16. listopada započeti rad s biskupskom konferencijom i vidjet ćemo što me očekuje. Dolazak novog nuncija prokomentirali su i nadbiskup Želimir Puljić te kardinal Josip Bozanić. Novim nuncijem započinje jedno novo razdoblje, jer svaka osoba donese nešto svojega specifično, a nunci je onaj koji povezuje nas sa Svetim Ocem i sa Svetom Stolicom, što je za nas veoma važno. Obično od nuncija očekujemo zaista da bude s nama, da nas prati, kao što je i do sada bilo u svim situacijama kad su nunci bili kod nas, i da naše želje, naše nakane isto tako prenese Svetoj Stolici i da na neki način bude ono što je zapravo uloga nuncija, predstavnik Svete Stolice i predstavnik kod države, također države Vatikana. Monsignor Giorgio Lingua prije Hrvatske dužnost apostolskog nuncija obnašao je na Kubi, u Jordanu i Iraku.